Hvaljen Isus i Marija, dragi učenici drugog razreda. Dobrodošli na sat vjeronauka nastave na daljinu. Ja sam sestra Marina Jurišić i danas ću zajedno s vama učiti o zajednici Isusovih učenika. Nakon ove lekcije, nadam se da ćete naučiti i saznati na koji način postajemo Isusovi učenici. Zašto je uopće važno biti u Isusovoj školi? Kakav je Isus kao učitelj i čemu nas sve može naučiti? Pa počnimo. Molim vas da ukoliko niste, pripremite vaše bilježnice iz vjeronauka te pribor za pisanje. Za vrijeme dok slušate i gledate ovu video lekciju, neka bilježnica stoji vodoravno na vašoj glavi. Dakle, jednostavno položite bilježnicu na svoju glavu. To će vam, nadam se, pomoći usmjeriti pažnju sljedećih 10 minuta isključivo na ekran ove video prezentacije. Dakle, nećete se javljati na mobitel, nećete razgovarati s ukućanima oko sebe, niti ćete se moći okretati. Pa, pokušajte. Ono što nas je Isus naučio još od prije jesu neke molitve. Danas ćemo za početak sata izmoliti jutarnju molitvu koja se nalazi u vašim udžbenicima na strani 93, a upravo se preselila i na vaše ekrane. Za vas danas ovu molitvu moli Mladen Biljaka, učenik drugog razreda osnovne škole Nova Bila, a mi ćemo zajedno s njime ponavljati riječi. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Jutarnja molitva. Hvaljen budi Isuse, primi moje srdašce, blagoslov mi jutros daj, svakog zla me očuvaj. Zate, dragi Isuse, ja ću danas radit sve. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sada se pred vama nalazi stranica iz vašeg udžbenika. Vi je ne morate tražiti u udžbeniku, nego ćete se koncentrirati na fotografije koje se na njoj nalaze. U ovom krugu, najvećoj slici koju vidimo jedan veliki slap. Nije baš tako velik kao onaj vodopad u Jajcu, ali predstavlja vodu koja neprestano teče. I uvijek mu se možemo diviti. Ispod, s vaše lijeve strane, nalazi se u malom krugu more ili ocean ili možda neko jezero. Netko bi od vas rekao. A u takvoj vodi žive neke životinje koje zovemo ribe. Zapravo ne zovemo ih, nego ih moramo uloviti ili upecati. To su upravo radili Isusovi prvi učenici prije nego li su postali apostoli. S desne strane ovog slapa imamo jednog malog dječaka koji pije vodu. Pažljivo drži čašu s obje ruke, jer bez obzira što još nije krenuo u školu, on zna koliko je voda važna i vrijedna za život. Na kraju imamo sliku u gornjem desnom kutu jedne biljke, odnosno cvjetića šafrana, koji ne bi mogao rasti bez vode. Postoji li vam sad pomalo jasno koliko je voda važna za život? A da vidimo što Isus kaže o vodi. Isus je jednoj ženi, ukazujući na ovu vodu o kojoj smo mi sada razmišljali, ovako rekao:
Kogod pije ove vode, opet će ožednjeti. A tko bude pio vode koju ću mu ja dati, neće ožednjeti nikada. O kakvoj to Isus vodi govori? I dalje se pitamo kakva je to voda koju Isus daje i od koje se ne žedni. I kako nam Isus daje tu vodu o kojoj govori? Pogledajte kišu. Možemo li mi odrediti kada će padati? Koliko će kapljica pasti? Gdje će pasti? Jedino što možemo odrediti jest naše raspoloženje. Neki će od vas biti tužni zbog kiše, jer moraju ostati u kući učiti, dok će drugi biti sretni, što dok vani pada kiša, znaju da rastu biljke kojima je kiša važna za život. Razmislimo sada, je li ova voda koju Isus daje povezana s našim raspoloženjem? Ovisi li o tome koliko volimo druge ljude i svijet oko sebe, kako ćemo biti raspoloženi? Kako bismo onda mogli nazvati ovu vodu? Kako bismo saznali odgovor na pitanje o kojoj vodi Isus govori, promotrimo ove dvije slike. Ono što je Isus učinio svojim učenicima, to čini i nama danas. Izabrao ih je dok su lovili ribu. Radili su svoj svakodnevni posao, kao što i vi sada slušate online lekcije. Kada je Isus vidio da su se njegovi učenici već umorili i da im je teško, uzeo je udicu i upecao Petra i Andriju, a onda i ostalih 10 učenika u svoju mrežu ljubavi, prijateljstva i dobrote. Mislim da nam je sada svima jasno da je Isusova ljubav zapravo ona voda bez koje ne bismo mogli živjeti. I jednom, kad postanemo Isusovi učenici, nikada više nećemo biti žedni Isusove ljubavi. Isus danas i vas poziva u svoju školu ljubavi. Kako biste mu dokazali da želite biti njegovi učenici, potrebno je da obavljate svoje svakodnevne dužnosti. Najbolje što možete. Zato sada možete skinuti bilježnicu koju ste cijelo ovo vrijeme držali na svojoj glavi i otvoriti prvu praznu stranicu te napisati naslov: U zajednici Isusovih učenika. Kada ste napisali naslov, ispod naslova nacrtat ćete jednu veliku ribu. Veoma jednostavno u 4 poteza, kako je prikazano ovdje na slajdu. Zatim u ribu upišite što biste željeli da vas Isus još nauči u svojoj školi. Ne zaboravite da Isus može sve. On je Bog. Ukoliko imate neki problem ili nešto ne znate, sada je prilika da zamolite Isusa, koji sve zna, da vas o tome pouči. Ne zaboravite da od Isusa možete tražiti sve, baš sve. Sada kada ste u svoju ribu napisali što želite naučiti od Isusa, ispod ribe već napišite hvala Isuse.
Možda ćete se pitati, pa zašto zahvaljujemo? Nije nas još Isus naučio ono što smo poželjeli. Ali prije svega, Isus te želi naučiti reći hvala, jer zahvaljivati možeš uvijek. Prisjeti se sada stranice iz svog udžbenika koju si vidio na početku ove prezentacije. I zahvali Isusu na ljepoti vjere i života koji ti je dao. Zahvali Isusu na kući i obitelji s kojom živiš. Zahvali Isusu na prirodi kojoj se uvijek iznova diviš. I zahvali Isusu za hranu i vodu. Sada, kad si naučio da se Isusov učenik postaje lako, kad su mogli Andrija i Petar, možeš i ti tako. Siguran si da je Isus učitelj koji sve zna i može. Stoga, na kraju ove lekcije, radosno izgovaraš hvala ti Bože. Za kraj sata otpjevat ćemo jednu pjesmu. To će biti naša molitva. Prvo ću otpjevati ja, a vi ćete onda ponoviti za mnom. Zato pozorno slušajte. Gospodine, nauči nas da te više ljubimo. Gospodine, nauči nas da se više ljubimo. Sad vas molim da ponovite za mnom. Gospodine, nauči nas da te više ljubimo. Gospodine, nauči nas da se više ljubimo. Do sljedećeg vjeronaučnog susreta želim vam ugodno druženje s Isusom u njegovoj školi.